naš halifa se zove Hazrat Mirza Masrur Ahmad. Njegov dedo bio sin od običajni Mesija, a to znači njegov dedo i drugi halifa su bili braća. On je iz Pakistan. 2003. godine, 22. april, on bio izabran kao peti halifa. Vi znate poslije 2001. kako je bio stanje u svijetu zbog radikal islam i takvih stvari. Od svoje službe, od početak, najviše jedan njegov zadatak je prema članovi džemat. On uvijek voli da vodite račun, da očistite sebe, da budete bolje, da promijenite svoj život svaki dan, da budete bolje. A na druge strane isto on dao dadne zadatak da se gradi džamija, knjige, da delimo ovo poruka na više nivo. A na druge strane on lično pokazao kroz svog primjera da on više volio da drži govor na primjer, drži govor na Europski parlament, drži govor u Americi, tamo na Capitol Hill, drži govor ovdje u Engleskoj parlament i svake godine imaju Peace Symposium, to je simpozijum za mir. I nekoliko godina prije on pozorio svijet za Treći svjetski rat. I više on volio, toliko on pričao da ovi zapadni svijet, oni su dali njega titel kao ambasador za mir. Najviše to on trudi da svijet vraća i mi nemamo neka vlast i jedino što možemo da mi damo dobar savjet za svi ljudi. I to je to njegov više zadatak, više on voli svaki petak on obrati prema vjernicima, drži hutba, sjedi sa djecama, sjedi sa ženama, dadne odgovor za njihove pitanje, sjedi sa novinarima i danas opet imamo taj Peace Symposium.